Komisija ponavlja svoju preporuku da preporuke o pristupanju Europskoj uniji trebaju biti otvorene. Želimo otvoriti pristupne pregovore. Međutim, učinjen je premali napredak prošle godine. Komisija preporuča da se otvore pregovori. Ovo je već 5. put da Europska komisija daje ovakvu preporuku. Proces pridruživanja Europskoj uniji bivše Jugoslavenske republike Makedonije nalazi se u slijepoj ulici. Trebamo poduzeti korake da se preokrene taj proces, pogotovo kada se radi o području slobode izražavanja, slobode medija i neovisnosti sudstva. Postoji hitna potreba da se pronađe zajednički prihvatljivo rješenje za pitanje imena države. Trebamo pokrenuti politički dijalog u parlamentu između vlade i opozicije. Gospodine povjereniče, imam vrlo kratko pitanje o medijima i slobodi, ne samo tiska, nego slobode izražavanja u Makedoniji. Koliko sam shvatila, sloboda medija nije baš najbolja u Makedoniji, nego i još biva sve gorom i gorom stanje u tisku. I nakon svakog izvješća o napretku Europske komisije čini se da je situacija sve gora. Prema tome, što ste zapravo mogli proteklih godina učiniti bolje? Gdje ste mogli bolje postupati, a što mislite što bi u budućnosti novi povjerenik koji će vas naslijediti mogao učiniti? Dakle, vrlo je zanimljiva struktura vašeg pitanja. Govorite o zemljama u kojima je loše, a onda pitate mene što ja mogu učiniti bolje. To je vrlo zanimljivo. To je priča koju sam pokušao već ovdje ispričati, prezentirati vam te razlike između njih i nas i njih. Šta je čije? Kad se mi osjećamo dijelom tog procesa i mi želimo to zaista biti u onoj mjeri, u maksimalnoj mjeri u kojoj možemo pomoći. Međutim, bez političke volje od strane naših zemalja partnera i potencijalnih ili sadašnjih kandidata za pristup, to unatoč svoj našoj kreativnosti neće ići. Nema zamjene za političku volju. Međutim, dobro, to je bila jedna čisto općenita primjedba, jedan mali komentar koji se na sve to može primijeniti. Da idemo na konkretno pitanje. Mi smo održali čitav niz dobrih sastanaka na visokoj razini gdje smo imali, dakle, jedan jako dobar dijalog na visokoj razini sa predstavnicima iz bivše Jugoslavenske republike Makedonije. I mogu zamisliti da kada bi uvjeti bili dobri i pravilni, a pod time podrazumijevam inkluzivnost čitavog procesa, dakle da svi sudjeluju apsolutno i da se oporba vrati u parlament, dakle da bi onda uz suglasnost vlade i oporbe mogao pronaći pravi okvir za jedan dijalog na visokoj razini u koji bi uključeni predstavnici medija, cijelog tiska i koji bi nama zapravo omogućio da vodimo jednu diskusiju o najhitnijim, najvažnijim stvarima, najtežim problemima i načinima kako ih se možemo s njima suočiti i kako ih rješavati. I što će moj nasljednik zapravo činiti? On će činiti svoj maksimum. Pogotovo kada se ukaže najmanji tračak nade i najmanja mrvica političke volje, on će skočiti i davati ponude i pokušavati im pomoći da se stvore platforme za inkluzivni proces. To će raditi moj nasljednik. Hvala. Kosovska televizija.
napredak, izvješća o napretku je rekao da je na Kosovu jedan veliki nedostatak demokratskih institucija što je njima velika prepreka i vi ste tražili dakle da se konsolidiraju parlament i nova vlada kako bi se moglo nastaviti sa reformskom politikom. A dok u Prištini se raspravlja između zapravo semantike i načela što to znači parlamentarna većina i koja je prava definicija parlamentarne većine. Mislite li da je vrijeme da se požurimo i možda pomognemo političarima da objasne načela parlamentarnog života i da nam definiraju šta je to parlamentarna većina? Kakvo je mišljenje Brisela? Koja je definicija Brisela? Tko može tamo formirati vladu? Tko ima pravo na formiranje vlade? Tko zapravo ima tu većinu nakon izbora? Ja sam zaista uvijek pokušavao biti kreativan i pokušavao se angažirati kako bi jasno svojim našim partnerima mogao reći što da rade i kako da postupaju, kako bi oni znali kako će sami onda formirati vladu i koju vrst vlade. Međutim, postoje situacije kada su recimo građani u nekoj zemlji poklonili povjerenje nekim političarima zato da je njihova zadaća, zato da oni preuzmu tu zadaću da nađu put kako će uspostaviti vladu koja će funkcionirati, funkcionirajuću vladu. Mi podupiremo ulogu i potencijalnu ulogu predsjednika koji pomaže ih, treba pomoći da se prevlada ta jaka polarizacija koja je zavladala u toj zemlji. I da budemo potpuno jasni. Mi smo stalno u jednoj dežurnoj poziciji, stalno dežuramo. Pazeći na sve naše partnere i sve recimo na Kosovu zainteresirane strane. I kada, dakle, mislimo da postoji nešto što bi, kad mi mislimo da postoji nešto što bi njima moglo pomoći da prevladaju ovaj trenutni impas, ovu pat poziciju, mi smo spremni učiniti.